Premier ligaška nogometna sezona u Bosni i Hercegovini je nedavno završila. Nogometaši Širokog Brijega osvajanjem drugog mjesta izborili su novi izlazak na europsku scenu. Bit će jedan od bosansko-hercegovačkih predstavnika u Europskoj nogometnoj ligi. Igrati Europu naravno iziskuje i nove zahvate na stadionu, pa se stoga nalazimo na stadionu Pecara u Širokom Brijegu, gdje se upravo ovih dana obavljaju određeni radovi i zahvati na stadionu, a o svemu tome više će nam reći Dragan Soldo, tajnik nogometnog kluba Široki Brijeg. Poštovanje, ja vas sve pozdravljam. Evo, kao što ste vidjeli, obišli su malo teren sami, znači južnu tribinu, ovamo prostor za novinare. Bili smo tamo malo u VIP loži. Znači, mi ovo radimo prema onom napucima što smo dobili od UEFA, što su oni zabilježili kao nedostatke ovoga stadiona, i mi smo to sa ovim sad zahvatima ispunili i nadamo se da će biti dovoljno, odnosno sigurni smo da će biti dovoljno da dobijemo tu treću kategoriju stadiona i da možemo nesmetano nastupati barem u ovim pretkolima u evropskim natjecanjima. Da, što bi značilo da se ne može dogoditi situacija iz prošle sezone kada je Široki Brijeg utakmice s Udinezom igrao na Bilnom polju domaću utakmicu, ne na Pecari, jer to su ti zahvati koje je Europa tražila. To su ti zahvati koje je Europa tražila, Europa, odnosno UEFA sama, to je njihovo natjecanje, njihova su pravila, mi se toga moramo držati. Kažem opet, s ovim smo mi završili što se tiče trećeg pretkola, odnosno to je dovoljno za natjecanje do same grupne faze. Da, evo, kolege iz struke će sigurno najviše zanimati ovaj dio vezan za nas novinare. Ako smo vas dobro razumjeli, znači ovaj ovdje će dio biti namijenjen za novinare i gornji dio. Jedan dio, znači tribine smo ostavili rezerviran za novinare, ali samo da vam prije toga napomenem, cijeli stadion Pecara će biti opremljen sa novim stolicama. Ove postojeće se sada skidaju, a to još nismo ni objavili nigdje, to je prva vijest. Jedan dio će ovaj ovdje biti za novinare, plus ovaj dio sa radnim stolovima. I tu smo pokušali da ispunimo ove minimalne zahtjeve UEFA, koji kaže da mora biti minimalno 25 radnih mjesta, i mi sad imamo nešto malo više od 30, plus 30-ak ovih običnih, rezervirano za novinare. S tim da smo završili dva TV studija, jedan je ovdje, nalazi se na južnoj tribini, a jedan možete vidjeti tamo na istočnoj tribini. Znači, sa ovim zahvatima novinari će dobiti jedan određen komoditet u svome radu, i plus ova dole dvije prostorije što smo obišli unutar same južne tribine, to je zamišljen kao radni prostor za novinare, koji će novinari koristiti nakon utakmice, znači gdje će moći ovdje na samom stadionu završiti svoja izvješća, slati fotografije. Prema svojim broj mjesta, možemo još jednom ponoviti? To je dole malo više od 70 mjesta, mada može i više se primiti, ali ajmo reći, bit će komocija. Da, uglavnom su strane ove propozicije ispunjene. Ispunjene su, znači ono, i više nego što je traženo od nas. I znači novinari će tu imati cijeli svoj komoditet, završe izvješće na samom stadionu i završili svoj posao. Evo nas tu pored samog travnjaka stadiona Pecare, kao što vidite. Ovdje su također u tijeku zahvati, ovaj dio je skroz otklonjen, znači gdje su se nalazile klupe s pričuvnim igračima, i ovdje, kako zadnje informacije kažu, bi trebala biti umjetna trava. Tako je, ovaj dio, znači cijeli ovaj prostor južne strane, bit će umjetna trava, odnosno cijeli ovaj tehnički prostor od korner linije do korner linije, i ovaj dio iza gola, odnosno prema istočnoj tribini, će biti cijeli pod umjetnom travom. Dobro, što bi to trebalo značiti? To bi trebalo značiti da će ovdje imati primjeren prostor igrači što se tiče samog zagrijavanja, jer obično se ovaj dio ovdje iza prvog pomoćnog suca koristi za zagrijavanje, a na to smo imali primjedbi od strane UEFA delegata, pošto ova strana
malo manje izložena suncu i samim tim trava je dosta bila nekvalitetnija, a oni traže da bude trava jednake kvalitete sami teren i prostor za zagrijavanje. Mada je ovo dva različita pojma, znači umjetna trava i ovamo prirodni teren, oni ipak preporučuju da je bolje možda umjetnu travu staviti, barem je podloga ravnija i primjerenija za samo zagrijavanje. A plus toga tu su još i predstavnici medija, znači kamermani, kamere koje stoje u sami teren, pošto ovaj dio terena dosta je prohodan, smatramo da ćemo sačuvati ovaj dio terena postavljanjem umjetne trave. Još što se tiče samog travnjaka, on je čini mi se još uvijek u dobrom stanju, sezona je završila, naporna sezona bila, ali hoće li tu biti nekih zahvata, nema potrebe? Travnjak, što se tiče samog travnjaka, vidite sad probam upravo ovaj novi sustav polijevanja, to je sad najmoderniji jedan sustav koji će biti, kako mi kažu izvođači radova, isti ovakav se sustav primjenjuje u Brazilu sad na stadionima za svjetsko prvenstvo, tako da smatramo da ćemo s ovim sustavom dobiti kvalitetnije zalijevanje trave, odnosno sam sustav je automatiziran i prilagođava se znači uvjetima koji su ovdje na terenu, a svi znamo kakve su veličine u Hercegovini, kakvo je ovo podneblje. Znači ovaj sustav je tako, će biti namješten do ujutru 3-4 sata se aktivira, kad se temperatura travnjaka smanji, i tada je najmanji šok za travu, znači travnjak se polijeva i to će sigurno davati još bolje rezultate za kvalitetu samog travnjaka. Znači u širokom ko u Japanu, što bi rekli, sve već predviđeno. Da. Dobro, evo, nadamo se da će i nogometaš Širokog Brijega ostaviti dobar dojam, ima dobre nastupe ove sezone u Europi, mi vam to svakako želimo, isto tako i na domaćoj pozornosti, po mogućnosti da dođe trofej. Evo, ne znam, jel imate vi na kraju neku još poruku? Ma nema ništa posebno dodati, evo samo ću vam još reći, nismo uspjeli dole otići na kamp Musa Karač, dole isto rađeni određeni zahvati što se tiče samog glavnog travnjaka, isti sustav zalijevanja trave je postavljen gore na na gornji teren, odnosno glavni teren na kampu, i urađen je isto sustav navodnjavanja za ovaj drugi pomoćni travnati teren koji do sad nismo imali taj sustav i napravili smo jedan mali teren dimenzija 40 sa 60, tako da u biti sad imamo dole 4 nogometna terena. Radovi su, vidite, obimni dosta, iziskuje dosta i financijskih sredstava i iziskuje dosta i strpljenja od osoblja koji održavaju stadion, jer svi smo pomalo nervozni, približava se Europa i cilj nam je da stadion, odnosno sami teren, bude u što boljem stanju i nadamo se da ćemo ovo završiti na vrijeme kako bi utakmice dočekali spremni, barem što se tiče ovoga tehničkog dijela. To kad ste već spomenuli te podatke financijske prirode, jel se zna koliko će svi ovi zahvati ovog ljeta koštati nogometni klub Široki Brijeg? Zahvati, malo smo probili budžet koji smo planirali, otići je dosta visoko, pa po nekim procjenama približava se čak 300.000 eura sa svim ovim, i sa kampom, znači sa stadionom. Onda za nogometaše Širokog Brijega da se što bolje pokažu na europskoj sceni, prođu koje kolo više i naravno i s te strane i za sebe i za klub osiguraju vam dodatna sredstva. Ovo se pravi zbog njih, ovo se pravi od njih. Sami znate da smo u zadnje vrijeme imali dosta, hvala Bogu, tih transfera mladih igrača i oni su jedan od bitnih razloga zašto se ovo sve pravi. Nadamo se da ćemo ovako nastaviti, zadržati ovaj kontinuitet. Ove godine smo ispustili trofej. Ali evo, nova sezona je pred nama, nadamo se da ćemo po tom pitanju sigurno nešto učiniti. Ništa, mi vam želimo puno sreće i svako dobro na ovoj sezoni. Hvala vam.